godinama je Marilyn Mendoza živjela u strahu da će njen suprug Jose Luis biti deportovan. Ona je Amerikanka. No, Jose Luis je pre 15 godina prešao američku granicu iz rodnog Meksika, bez dokumenata. Trenutno radi u restoranu u Njujorku. Sada je dobila vesti da ne mora da brine o njihovom razdvajanju. To je najveća nagrada za nas, da zajedno gledamo djecu kako rastu, da ih zajedno odgajamo. Utorak je američki predsjednik Joe Biden najavio nova imigracijska pravila koja će nakon primjene omogućiti porodicama poput njene da ostanu zajedno, pa čak i da traže državljanstvo. Prema Bidenovoj novoj politici, gotovo pola miliona neprijavljenih supružnika američkih državljana od ponedjeljka će moći podneti zahtjev za stalni boravak, ako su živjeli u SAD-u više od decenije. Migranti će dobiti privremene radne dozvole i biti zaštićeni od deportacije. 50.000 dece migranata bez dokumenata u braku s državljanima SAD-a također će imati koristi. Ovi ljudi su sve ovo vrijeme živjeli u SAD-u sa strahom i neizvjesnošću, ali možemo to popraviti. U izbornoj godini najava je također osmišljena da potakne Bidenove napore za reizbor. Postoji potencijalno pola miliona glasača američkih državljana koji će imati korist. Također, možda imaju članove porodica kojima je stalo do ove situacije i možda će oni glasati za Joea Bidena jer je on ovo uradio. Zaštita migranata bez dokumenta također bi mogla da umiri one nezadovoljne nedavnim Bidenovim odbijanjem zahtjeva za azilom na granici SAD-a i Meksika. Biden je optužen da je izneverio predizborna obećanja migrantima. Politika azila sada se osporava na sudu. Što se tiče nove zaštite migranata, ono što je čini značajnom je mogućnost da porodice ostanu zajedno u SAD-u dok traže pravni status. Prema trenutnom programu to je zabranjeno. Iz Bele kuće kažu da bi primjena novih pravila za migrante počela krajem leta, uoči ranih glasanja na predsjedničkim izborima.